Ditto radi, giochiamo ora ma veramente con le tue. Evo 4 stvari za koje potrebno sliši ima taj stres. Prekrasno, isto tako duša. I stres je svako imaš lijekove i ima stresa što Mjeriva, svi sam kreću lijekove. Moj ti je najljepši. Sama ako dobro, onda bi sve kući. Ne, svi su isti. Svi su isti, tako.